Kod kibeta nije samo hrana i pogled na grad Sarajevo, nego je i doživljaj. Ja bih rekla da sve što vidite je starina, koja polako gubi trag u novom vremenu, gdje drvene nanule su zamijenjene plastičnim papučama, gdje je ibrik riječ koju omladina ne zna šta znači, gdje se hrana peče, kuha na drvima, a ne na plinu ili struji, gdje je čovjek koji nije imao lampu i benzina i fitilj bio slijep po noći, gdje je šibica da se upali lampa bila važnija od Wi-Fi konekcije, gdje su se ruke umivale i prije i poslije jela, a nikad se nisu koristile vlažne maramice. A tek zidni drveni sat sa kukavicom. Mnogi to neće razumjeti. Ćao!